gradonačelnik grada Bjelovara. Dočekale su je povijesne postrojbe ne samo bjelovarskih graničara Husara, dočekale su je i brojne druge povijesne postrojbe iz Hrvatske, ali i susjedne Republike Mađarske. Članovi kulturno-umjetničkih društava, naši lovci, orkestar, brojni hudovi, znači sve ono najbolje i najljepše što je u Bjelovaru i okolici je bilo spremno da dočeka staricu i kraljicu Mariju Terezije. Carica rekla da je zadovoljna sa gradom, danas kako ste vi zadovoljni sa time kako živite? Pa moramo reći da je, jako smo zadovoljni, Bjelovar postaje jedan turistički grad, okreće se razvoj kontinentalnog turizma, što je zapravo važno. I važno je reći da možda ova pandemija nas je nečemu naučila, to je da otkrijemo Hrvatsku mi, sami Hrvati, to je građani Hrvatske, zato što vidimo to po odazivu koliko imamo gosti ovih tri dana same održavanja ove manifestacije i da imamo brojne pozive tu iz okolnih gradova da bi ljudi došli, pogotovo koji nisu bili u Bjelovar, da iskoriste ovo lijepo vrijeme i ovu manifestaciju da posjeti ovdje u Bjelovar. To mislim dobro. U redu. Hvala. Super. Da. Mi bit ćemo dalje, a vi...